Godine su prošle pune muka, ginulo se za slobodu njemo, ili s pjesmom umjesto jauka. Druže ti to, mi ti se kunemo, druže ti to. Dragi prijatelji, dragi gosti, koristim priliku da vas svi srdačno pozdravim u ime mještana Pećina, mjesne zajednice Pećina, mene koji sam evo rodom iz ove mjesne zajednice. Kao što je poznato, Pećina je mjesto koje ima značajnu historijsku ulogu u drugom narodnooslobodilačkom ratu. U tome svjedoči 11 obilježja koji su na ovom malom, u ovoj maloj mjesnoj zajednici imaju lokacije i normalno ovo spomen groblje koje je ovdje ima 400 i... Ovo je sahranjenih boraca narodnooslobodilačkog rata, Srba, Hrvata, Muslimana, koji su zajedno se borili za bolje sutra svih građana. Praznik slazi na ulice naše, u oblake da letimo smjelo. Naše pjesme zli neka se plaše. Druže Tito, mi ti se kunemo. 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 Drage drugarice i drugovi, ja vas pozdravljam u ime Skupštine Saveza antifašista i boraca Narodnooslobodilačkog rata Unsko-sanskog kantona. Drago mi je da vidim drugove i drugarice koje skoro dugo godina gledamo, pa mi je drago da su dobrog zdravlja i da mogu doći i da dolaze na ovaj naš spomenik. Također pozdravljam sve ostale drugarice i drugove i želim da iz sljedećih godina se nađemo na ovom spomeniku i da se nalazimo na drugim spomenicima, jer smo uvijek prisutni na tim našim vrijednostima koje obilježavaju našu slobodu i obilježavaju naše drugove i drugarice, partizanke i partizane koji su ugradili svoje živote u našu slobodu. Nažalost, naša sloboda svakim danom i danom je sve lošije priznata i, što je najžalosnije, čak se i napada. Ja policija proučio priču. Drugarice i drugovi, poštovani mještani ovoga kraja, ja sam ovdje prvi put, član sam predsjedništva Saveza antifašističkih boraca i antifašista Republike Hrvatske. Predsjednik sam gradske i županijske organizacije grada Zagreba, Zagrebačke županije. Predvodim delegaciju gdje je i predsjednik naše najveće organizacije u Zagrebu, Zagreb Jug, drug Stjepan, sa suprugom. I naravno tu je tajnik sekcije prvog korpusa, znate na koji korpus mislim, iz NOB-a. Ovom prilikom
obilježavamo 71 godinu od formiranja Unske operativne grupe ovde u Pećinama.